Od 14. do 16. srpnja 2014. u organizaciji Pučkog otvorenog učilišta Mali Lošinj i udruge Kirhes iz Zagreba održani su sada već tradicionalni 9. dani Josipa Kašmana. Ovogodišnje dane Josipa Kašmana u ime gradonačelnika otvorila je profesorica Martina Lipovac, savjetnica za društvene djelatnosti i interkulturalnu suradnju. U uvodnom dijelu prve večeri Kašmanovih dana govorila je ravnateljica Pučkog otvorenog učilišta Gordana Maja Antoninić. Istraživši život i rad Josipa Kašmana, prisutni su mogli čuti i neke nove informacije koje zasad nisu poznate u postojećoj literaturi. Osim toga, ispravila i neke do sada netočne podatke potkrijepivši ih novinskim člancima iz onog vremena koje je pročitao Boris Šegota. Nadalje, istraživanje je pokazalo da je Josip Kašman ne jedan od najvećih, već najveći i najpoznatiji bariton kraja 19. i početka 20. stoljeća, pa s pravom nosi naziv kralj baritona. Uvodni dio završio je postavljenim pitanjima za razmišljanje. Gdje je nestala obitelj Josipa Kašmana, koju je uz roditelje činilo i 14. djece? I kako to da danas u Lošinju nema niti jedan živući potomak? Večer pod nazivom Opera Gala nastavila se arijama iz opera, opereta i filmova u izvođenju mladih pjevača. Rea Alaburić, Tanja Ružđak, Sonja Runje, Josipe Bilić i Tea Vizintinija uz pratnju Simona Dešpalja na glasoviru. Na programu su bila djela Mozarta, Rossinija, Verdija, Donizetija, Bizea, Puccinija i drugih. Drugu večer posjetitelji su gledali operu Petra Iljića Čajkovskog Jevgenij Onjegin. U operi su nastupili Tihana Havelka Tudaković, Tanja Ružđak, Sonja Runje, Martina Menegoni, Teo Vizintin, Bože Jurić Pešić i David Šeb uz umjetničko vodstvo Simona Dešpalja. Treću i ujedno završnu večer pod nazivom Noć opere nastupili su Goranka Tuhtan, sopran, i Marin Tuhtan, tenor, izvodeći popularne arije i duete popraćene videozapisima. Devete dane zatvorila je ravnateljica Pučkog otvorenog učilišta, koja je prisutnima dala odgovore na postavljena pitanja iz prve večeri, prikazavši i objasnivši obiteljsko stablo Josipa Kašmana, izrađeno prema dokumentaciji iz matičnih knjiga koje se nalaze u Državnom arhivu Rijeke. Završetkom ovogodišnjih dana Josipa Kašmana, organizator nastavlja s pripremom za jubilarne 10. dane Josipa Kašmana koji započinju 14. srpnja iduće godine.